U akciji Uskoka, ovo što su Poreznoj, znači zamjenik šefa Poreznoj da je uzao mito od Meni je najzanimljivija Plenkovićeva reakcija, kaže ne radi se o nekome jako, jako visoko, tako da, iako sam gledao, čovjek je u ime Porezne uprave davao izjave za medije i intervjue, tako da, tako da ne šalje se svakoga da daje izjave. Ovo je samo pokazatelj, nažalost, kako stvari u Hrvatskoj funkcioniraju. To je gotovo pravilo ponašanja kojeg je HDZ očito uveo, gdje se mitom rješavaju stvari, neće vas blokirati, neće blokirati vašu tvrtku ako platite, i to je nešto čemu ćemo se mi i dalje snažno suprotstavljati ovdje u Hrvatskom saboru i javnosti, pokušati nametnuti drugačije modele upravljanja i ponašanja. Ovo je zapravo modus operandi, dakle u gotovo svim državnim institucijama, državnim tvrtkama, državnim službama, gdje se namješta preko veze, gdje se podmićuje, gdje se upravlja na ovakav način koji zapravo Plenković podupire.